Što je nasljedna hemoragiska telangijektazija? Nasljedna hemoragiska telangijektazija, HHT, je rijetko, genetsko stanje. To utječe na oblik krvnih žila i može stvoriti probleme s načinom na koji djeluju i međusobno djeluju. Posebice, neke krvne žile osobe s HHT ne posjeduju potrebne veze kapilara između arterija i vena. Ovaj nedostatak povezanosti stvara krvni tlak pod visokim tlakom između vena i arterija, što dovodi do krhkosti vena na mjestu spajanja arterije vene koje može uzrokovati krvarenje ili krvarenje. Nepostojanje kapilarne veze u nasljednoj hemoragičnoj telangijektazi ne događa se u svim vezama vena arterija ipak, može se pojaviti u različitim dijelovima tijela i utjecati na male ili velike arterije i vene. Veličina posuda određuje da li se osjetljiva i sklona krvarenju veze naziva telangiektazija ili arteriovenska malformacija. Potonji mogu biti opasni i smješteni u područjima kao što su pluća ili mozak, što predstavlja značajnu prijetnju ako počne krvarenje. Mnoge telangiektaze su prisutne u blizini kože ili blizu sluznice, a jedna od značajki ovog stanja su česta krvarenja iz nosa ili vidljivi tragovi telangiektaza na koži. Postoji nekoliko različitih tipova nasljedne hemoragijske telangiektazije, koje mogu varirati u težini. Jedna vrsta, nazvana juvenilna HHT, ima dodatnu značajku, Ljudi mogu biti skloni razvijanju polipa u njihovom intestinalnom traktu, osim što imaju te kapilarno odsutne venske veze. Sve vrste ovog stanja su naslijeđene. Uzorak nasljeđivanja je autosomno dominantan, što znači da ljudi trebaju naslijediti samo jedan gen jednog roditelja kako bi se bolest mogla izraziti. To također znači da osobe s HHT-om imaju 50 podijeljen šanse da prenose stanje na bilo koje potomstvo. Neki od najčešćih simptoma HHT uključuju krvarenje iz nosa, koje se često može pojaviti, te prisutnost ljubičastih ili crvenih mrlja, telangijekteza, na licu ili koži do sredine života. Ljudi također mogu pokazivati krvarenje na drugim mjestima gdje je materija ozbiljnija može doći do krvarenja u želucu, jetri, mozgu ili plućima, a utvrđivanje da osoba ima nasljednu hemoragičnu telangiektaziju je važno kako bi se mogli pratiti ovi potencijalni rizici. Ako se krvaranje događa redovito, ali nije ozbiljno, neki ljudi postaju anemični, a krvni testovi mogu se često izvoditi kako bi se pronašao taj znak. Važno je napomenuti da se izražavanje simptoma u velike razlikuje i da se mnogi simptomi mogu kontrolirati ili liječiti. Na primjer, korištenje vlage kod kuće može pomoći kod čestih krvarenja iz nosa. Neugledne ili zamorne telangijektaze mogu se kirurški ukloniti. Brojni kirurški zahvati korisni su u ispravljanju arteriovenskih malformacija pa se ozbiljno krvarenje ne događa interno. Osobe s HHT-om trebaju pažljivo pratiti stručnjaci, ali mnogi mogu živjeti vrlo normalnim životima s vrlo malo intervencija. Jedna stvar koju svi ljudi s nasljednom hemoragičnom telangiektazijom obično zahtjevaju je profilaksa bakterijskog endokarditisa, B. To je antibiotska terapija koja se uzima prije stomatoloških zahvata. Slabost u sluznicama u ustima stvara veću vjerojatnost da bakterije uđu u krvotok, što može uzrokovati infekciju u srcu. Svatko s HHT-om trebao bi obavijestiti stomatologe kako bi se uvjerili da je ova mjera opreza promatrana, čak i za jednostavne stvari poput čišćenja zuba.